Mnoge su zvijezde već nastupale na ovim koncertima, mnogi gudači su već svirali, ali zvijezda jedna ovakva svjetska, vrhunska zvijezda kao što je Monika Leskovar nije nikad bila kod nas. Dogovori za koncert su počeli prije godinu dana i ja sam spomenula u razgovoru da li želiš svirati za djecu. Ona rekla, za djecu, nema problema, ja ću dovesti orkestar. Thank you.
Thank you.